Vidioc Ivan Dragičević za Glasnik mira rekao je: kakav će biti znak? Ja znam, vidio sam ga. Biti će na brdu ukazanja. Vidioc je također pozvao vjernike da obnove obiteljske molitve, da se moli obiteljima. Da molimo da se Isus rodi u našim srcima. Da živimo Gospine poruku. Obitelj treba skupa ići na ispovjed, misu, moliti skupa. Također je otkrio da je 7. tajna nije dobra za svijet, ali da je ublažena molitvama, te da tajnama ne mogu govoriti dok ne dođe vrijeme. Znak je također tajna. O tajnama će govoriti kad dođe vrijeme, kad im bude rečeno da ih otkriju. Otkrio je vidioc Ivan Dragičević. A ovo je Gospina poruka koju nam je dala preko Ivana. Gospa kaže: draga djeco, današnji svijet prolazi kroz svoje teške krize. A najveća kriza je kriza vjere, jer se svijet udalji od Boga. Današnje čovječanstvo se uputilo na put bez Boga. Na poseban način Gospa je zabrinuta za sve mlade u svijetu. Kaže da se nalaze u jako teškoj situaciji, a da im mi možemo pomoći jedino svojom ljubavlju i molitvom srca. Dragi mladi, ovo što današnji svijet nudi, to je sve prolazno. Sotona koristi svaki slobodni trenutak za sebe. A danas to najviše čini na mladima, jer želi razrušiti naše obitelji. Ovaj svijet ima budućnost, ali pod jednim uvjetom, a to je da se vrati Bogu. Gospa zove ustrajno, osobito mlade. Gospa posebno zove i svećenike, te u svojim župama osnivaju molitvene grupe. Gospa upozorava, danas je iščezla molitva iz obitelji. Trebamo se ponovno vratiti molitvi. To će nas vratiti Bogu. 26.2.2022. Gospa nam je preko Ivana poručila: draga djeco, molite za svu moju djecu koja pate. Odlučite se za dobro. Borite se protiv zla i grijeha. Uzmite svoje oružje, svoju molitvu. Omogućite nam da se molimo zajedno, da možemo pobijediti zlo, Sotonu, te da zavlada era mira. Zato sam dugo s vama, jer vas želimo hrabriti i utješiti na ovome putu. Vidioc Ivan kaže: majka nas želi izvesti iz mraka, pokazati nam svjetlo nade, želi nam pokazati put nade. Gospa nam govori, ako čovjek nema mira u obitelji, ako nema mira u samome sebi, tada ne može biti ni mira u svijetu. Počnite živjeti mir, počnite živjeti molitvu, nemojte samo pričati. Povratkom molitve možete duhovno ozdraviti. To obitelj može ozdraviti putem molitve. Više no ikada potrebno je ozdraviti duhovno. Ovaj svijet jest duhovno bolestan, a lijek je božanski. Majka nije došla da nas kritizira. Majka dolazi kao majka nade, da nam pomogne. Dolazi da nas vrati Isusu, da nam ponudi lijek, da nam govori za naše dobro. Slušamo li ju? Ona nam kaže: draga djeco, ako vi budete jaki, i crkva će biti jaka. Ako vi budete slabi, i crkva će biti slaba. Stoga nas poziva da se vratimo molitvi kako bi mogli duhovno ozdraviti.